što možemo sad reći prema podacima iz editora, kakva je situacija. Od početka godine, to je od današnjih dana, imamo 6,4 milijuna dolazaka i preko 25 milijuna noćenja, što je, kad pogledamo i podvučimo crtu, 4% više noćenja nego što je to bilo rekordno 2019. godine. Znači, još jedan podatak, mi smo jučer održali turističko vijeće sa najvažnijim dionicima turističkog sektora. Dakle, odma Istre, jadan luksuznih hotela, Valamara i tako dalje, da ne nabrajem sve dionike. Od Istre pa do Dubrovnika svi su zadovoljni što se tiče hotelijera, pogotovo popunjenošću se soba, odnosno hotela sa 4 i 5 zvjezdica, dakle sve ono što je visoka kategorija i viša, oni su izuzetno dobro popunjeni i ono što se predviđa za 7. i 8. mjeseci, 9. pa i nastavak dalje 10. dakle su izuzetno dobre najave. Također napravili smo jednu analizu što se tiče smještajnih kapaciteta i samih ležajeva. U odnosu na prošlu godinu mi imamo više oko 33 tisuće ležajeva, dakle kategoriziranih 33 tisuće. U odnosu, to je značajno povećanje, a kad pogledamo, napravili smo analizu od 2017. pa do ove godine, to je preko 300 tisuća novih ležajeva, govorimo o privatnom smještaju, dakle i nekomercijalnom smještaju. Dakle, to je značajno povećanje same ponude i kad pogledate tržište samo sebe regulira, ponuda i potražnja. A evo, to je normalno. Pa upravo zato smo i na početku mandata krenuli i u reformu turističkog sektora na nekoliko segmenta. Prvo, kroz donošenje strategije razvoja državnog turizma. Druga stvar, kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, osiguravši sredstva za turizam u iznosu 1,3 milijarde eura, ali ciljana sredstva za cjelogodišnji turizam, za razvoj turizma na kontinentu, ono što cijelo vrijeme govorimo i prošle godine ste me pitali u samom piku sezone, da li je ovo previše turista koji dolaze u Hrvatsku, da li nam treba još više, ja sam, mi smo rekli, odgovor moj je bio jasan, ne. Nama treba da svoje brojke koje dolaze ravnomjerno rasporedite tijekom cijele godine, od početka godine do kraja. I ono što nas veseli da upravo je predsezona bila jako dobra, što tiče samih rezultata i vidimo sad ove pokazatelje iz e-vizitora. I ono što su nam rekli dionici na samom turističkom vijeću, da su izuzetno zadovoljni sa nastavkom. Ali upravo zato i kreće i reforma putem Zakona o turizmu. Zakon o turizmu je vrlo nužan za donijeti, upravo zato što se kroz zakon definiraju planovi upravljanja temeljem pravih egzaktnih pokazatelja, znači egzaktne slike svake destinacije. Planovi upravljanja će se morati donositi, znači svaka turistička zajednica će morati donijeti plan upravljanja koji se zasniva na resursima. Resursi su izrazito važni i na temelju nosivih kapaciteta. Upravo će se kroz same platforme koje se povezuju, znači platforme i sa iznajmljivačima, znači i sa poreznim upravama, definirati svi oni koji će iznajmljivati putem platforma morat će imati jedan identifikacijski broj. Znači to se sad upravo razgovara na cijeloj razini Europske komisije. Imat će identifikacijski broj, putem tega identifikacijski broj će dobiti upravo odluku o samoj kategorizaciji i samim time ćete vi ući u sustav i porezni sustav. Znači sve će se nadgledati. Što se tiče onih koji su na crno, već ste mogli vidjeti, mislim da je pred tjedan dva počelo, mi smo razgovarali sa državnim inspektoratom, koji je bio s nama na sastavu, prvom sastavu kad smo imali sektora u Istri. Razgovaralo se upravo na koji način tome pristupiti i oni koji znaju gdje se to dogašava, to su upravo direktori turističkih zajednice koji moraju prijaviti inspektoratu i postoji cijeli postupak i procedura. Inspektorat je već krenuo, dakle, po Istarskoj županiji, a nastavit ćemo i dalje za našu Jadrana. Mi smo sad ove godine do 26. lipnja imali 1,1 milijun dolazaka domaćih turista i 3,2 milijuna noćenja, što je 6% veći turistički promet u odnosu na 2019. godinu, a u 2022. godini imali smo 1,1 milijun dolazaka i 3,1 milijun noćenja domaćih turista. Domaći turisti su nam izrazito važni, oni su iza njemačkih turista drugi. Čuli ste sad i od kolega Primorca što se događa naravno i na njemačkom tržištu. Njemačke vlade, ono što ja imam sad podatke, nisu imale ovakve poticaje, znači iza što se tiče struje, energenata i sveg ostalo. Znači vlada ova je prilike 6,8 milijardi, znači upravo pomoći dala našim građanima, da nismo imali takve račune na odnosno režijama kao što su zadnjih dana dolaze također njemačkim građanima. Što je i naravno razumljivije se sada, naravno će kalkulirati se gdje će doći, kakve su cijene. Naravno, gledajte, vi kad putujete, gledate gdje i kako su, znači, kakav je value for money. I ono što cijelo vrijeme govorimo, i ja sam, evo, mislim, prošli tjedan bila na sada, vlada
i svaki put upozoravamo ne da podizanje cijena bez kvalitete nema smisla i da će tržište to samo izregulirati, kao što sam rekla na početku, ponuda i potražnja.